Sandžak je zemlja ponosna.
ime našeg jezika, bosanskog, ime naše zemlje, Bosne i Hercegovine. Svako od nas sada je nešto više od onoga što je sam sa sobom. Nerazdvojni u onom što jesu, bilo svojom voljom, bilo historijskom neminovnošću. Sada moramo više raditi, biti neumoljivi prema svojim greškama i mnogo više raditi i biti vlastita mjera stvari u mjeri koja je potrebna za normalan život. Ovo su bile riječi Rahmeta Alije Isakovića, jednog od najuticajnijih bošnjačkih intelektualaca 20. vijeka, kojima se obratio zastupnicima na Svebošnjačkom kongresu. Sabor. Dame i gospodo, uvaženi gosti, eselamu alejkum i dobrodošli na svečanost povodom obilježavanja 28. septembra, Dana Bošnjaka, odnosno 26 godina od održavanja Svebošnjačkog sabora u Sarajevu. Na saboru, održanom u jeku ratnih zbivanja, pokoljenom u Sarajevu 27. i 28. septembra 1993. godine, ispisane su neke od najznačajnijih stranica historije Bošnjaka. Bošnjački sabor donio je historijsku odluku. Usvojena je deklaracija o bošnjaštvu, kojom je našem narodu vraćeno nacionalno ime Bošnjak, a materni jezik Bošnjaka ponovno je nazvan svojim pravim imenom bosanski jezik. Molim za vašu pažnju kako bismo svi zajedno pogledali insert iz filma o ovom značajnom historijskom događaju. Film je izradila televizija Sarajevo. Po prvi put od početka agresije na Republiku Bosnu i Hercegovinu, ovdje u ovoj sali na jednom mjestu će se naći najugledniji ljudi iz redova muslimanskog naroda, naroda čije uništenje je bio glavni cilj agresije na našu zemlju. Po prvi put jedan ovakav skup će detaljno analizirati i neki od dokumenata koje međunarodni pregovarači već duže od godinu dana nude kao put za nalaženje rješenja BH ratne drame, a i tekako se tiču sudbine muslimanskog bošnjačkog naroda na ovim vjekovima njihovim prostorima. Bošnjački sabor će razmotriti i izjasniti se o Ženevskom mirovnom paketu. Cilj skupa je izraziti političku volju bošnjačkog muslimanskog naroda o ponuđenim dokumentima. Ovako je počeo prenos sa prvog bošnjačkog sabora održanog 27. i 28. septembra ratne 1993. godine u Sarajevskom hotelu Holiday Inn. Osnovni povod za sazivanje ovog skupa bilo je izjašnjavanje o Ženevskom mirovnom paketu, što je došao kao rezultat mukotrpnih pregovora koji su trajali skoro godinu, a vodili su ih u ime međunarodne zajednice Lord Owen i Thorvald Stoltenberg. Po ovom planu Bosna i Hercegovina bila bi transformisana u uniju triju etničkih republika. Unija bi bila labava zajednica, ali sa očuvanim državno-pravnim okvirom. Konstitutivne republike, kako je bilo predviđeno, nisu nezavisne države, ali bi imale više elemenata državnosti nego uobičajene federalne jedinice. Bosanska republika, kako je bilo ponuđeno, činila bi 30% teritorije Bosne i Hercegovine sa 47% od ukupnog broja stanovnika Bosne i Hercegovine. Ovo su neka od mišljenja učesnika sabora o ponuđenom planu. Ono što se događa u Ženevi na pregovorima, to je prisila. I trojna podjela Bosne i Hercegovine, komšinska i međunarodna prisila. To je konačno gruba realnost koje se moramo što prije priviknuti mimo svoje volje i zato sa manje emocija i sa više razboritosti. Način razrješenja bosansko-hercegovačke sadašnjosti uz međunarodno posredovanje ostaće upisano u noviju svjetsku povijest kao najveća politička i vojnička nemoralnost i nepravda. Dvojica agresora pozvani su da odlučuju o sudbini žrtve. Bez obzira kakva bila moguća razgraničenja u njenim sadašnjim granicama, mi Bošnjaci smatramo to rješenje nametnutim silom i privremenim, dajući nadu budućim generacijama da će očuvati i razvijati svijest o tome da je svaka naša podjela
protivna interesa svim narodima Bosne i Hercegovine. Ponuđeni ženevski dokument, odnosno Tuđman Miloševićev plan o razgradnji i uništenju Bosne i Hercegovine kao države i istrebljenju muslimana, ne dijeli Bosnu i Hercegovinu po etničkom principu, kako se to stalno, pogrešno ili namjerno ističe, već po principu sile, odnosno po principu najgrubljeg fašističkog osvajanja i masovnih zločina. Predsjednik predsjedništva Republike Bosne i Hercegovine Alija Izetbegović izložio je razloge za i protiv prihvatanja ponuđenog plana. Završetak njegovog izlaganja oslikava težinu odluke koju su sabornici trebali donijeti. Preostaje nam je izbor između pravednog rata i nepravednog mira, a to je lična drama svakog od nas. Što se mene tiče, ja u sebi još uvijek nisam prelomio tu odluku. Učinit ću to kada čujem mišljenje vas sa terena. Molim vas pri tome da iznesete vaše mišljenje razložno i bez velikih riječi. Radi se o sudbonosnoj odluci za naš narod. 53 sabornika prihvatili su ponuđeno rješenje, 78 ih je bilo protiv, dok se 218 njih opredijelilo za prihvatanje prijedloga pod uslovom vraćanja teritorija otetih vojnom silom i zločinima. Nesumnjivo pokazuju našu privrženost miru i nepristajanje na ponižavajući uvjet da ostavimo naše teritorije. Tražimo da se te teritorije kroz pregovore vrate, da bi se naš narod mogao vratiti na svoja ognjišta. Na samom saboru je naglašena njegova uloga, te da on ne derogira Skupštinu Republike Bosne i Hercegovine. Ne radi se ni o kakvoj odluci pravne prirode, jer Bošnjački sabor nije takva vrsta kategorije. Tome Skupština Republike Bosne i Hercegovine će potpuno samostalno, autonomno i jedino pravno utemeljeno donijeti odluku o ovom ponuđenom paketu. Vraćanje viševjekovnog narodnog imena bila je još jedna od tačaka dnevnog reda. Nakon što su se decenijama morali izjašnjavati kao muslimani, Srbi, Hrvati ili kao neopredjeljeni, autohtoni narod ove zemlje imao je priliku da vrati svoje ime, Bošnjak. Vraćanje na nacionalni termin Bošnjak rezultat je želje da se termin musliman u nacionalnom smislu, koji je nastao u komunističkom režimu, anulira i vrati na tradicionalno narodno ime. O demokratičnosti skupa i reprezentativnosti učesnika prvog Bošnjačkog sabora govore u prilog činjenice da je osigurana potpuna sloboda iskazivanja stavova i prisutnost nosilaca različitih političkih i ideoloških uvjerenja. Ponosan sam što je ovaj Bošnjački sabor prošao upravo onako kako je jedan od govornika jučer sjajno rekao, uz našu punu odlučnost da branimo pravo na slobodu, da branimo pravo na našu zemlju. Mi vidjeli se ni u jednom trenutku i niko od nas nije rekao ni jednu ružnu riječ o drugome. To je valjda i najveće blago koje nosimo u sebi, da odlučno branimo sebe, a da poštujemo onog ko zaslužuje da ga poštujemo. Sabor je održan u organizaciji Vijeća kongresa bošnjačkih intelektualaca. Bilo je prisutno 377 sabornika i 88 poslanika. Drugog dana održavanja sabora počela je dvodnevna sjednica Skupštine Republike Bosne i Hercegovine. Sa 58 glasova prihvatila je ženevski prijedlog, ali uz uslov vraćanja teritorija osvojenih silom. Bošnjački sabor i odluke donesene tada su imali veliki značaj za bošnjački narod na prostoru bivše Jugoslavije, a samim tim i za bošnjake Sandžaka. U vrijeme održavanja sabora bošnjaci u Sandžaku su prolazili kroz različite vrste organizovanog državnog terora, vršenog od strane države. Interesi prava bošnjaka tada je sa punim legitimitetom branilo i zastupalo Bošnjačko nacionalno vijeće Sandžaka. Predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća, dr. Jasmina Curić, danas boravi na centralnoj svečanosti obilježavanja Dana Bošnjaka, koja se ove godine organizuje u Sarajevu pod pokroviteljstvom bošnjačkog člana predsjedništva BiH, gospodina Šefika Džaferovića. Dragi gosti, zamolio bih vas za pažnju kako bih vam pročitao poruku predsjednice upućenu povodom današnjeg blagdana.
28. septembra 1993. godine u Sarajevu je održan Svebošnjački sabor na kojem je donijeta historijska odluka da se bošnjačkom narodu vrati nacionalno ime, a istom odlukom materni jezik Bošnjaka ponovo je nazvan svojim pravim imenom, bosanski jezik. Ovaj historijski dan će nas uvijek podsjećati na to da samo jedinstveni, složni, poštujući različitosti i uvažavajući druge narode, onako kako nam to naša kultura i tradicija nalažu, nikada više ne zaboravimo ko smo i kojim jezikom govorimo. Svim Bošnjacima čestitam Dan Bošnjaka u želju da budu ponosni na svoj bosanski jezik, svoju tradiciju, kulturu i na svoje korijene. Dr. Kresmina Curić, predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Domaćin večerašnjeg programa obilježavanja je izvršni odbor Bošnjačkog nacionalnog vijeća. Sada bih pozvao predsjednika izvršnog odbora, dr. Hasana Nekića, da vam se obrati. Gospodin Nekić, izvolite. Uvaženi predsjedniče, moram tako reći, prvi predsjedniče Bošnjačkog nacionalnog vijeća i osnivač Bošnjačkog nacionalnog vijeća, gospodin Sulejman, poštovani prisutni. Malo je tako sudbinsko važnih događaja u jednogodišnjoj historiji Bošnjaka, kao što je to Svebošnjački sabor iz 1993. godine. Sazivanje Svebošnjačkog sabora, nacionalna harmonija i pozitivna demokratska atmosfera među učesnicima sabora, odluke i zaključci koji su doneseni, nacionalno jedinstvo koje je pritom iskazano, predstavljaju trenutak kada su poslije jednog teškog i drugog stoljeća Bošnjaci konsenzusom svih relevantnih političkih faktora bošnjačkog naroda vratili svoje historijsko nacionalno ime i naziv svog jezika. Iako u vrlo teškom historijskom trenutku pod velikim pritiskom i ucjenama u ratnom okruženju, na Saboru je potvrđen koncept jedinstvene i nedjeljive demokratske Bosne i Hercegovine, države ravnopravnih građana i naroda. Time je u stvari bošnjačka politika utvrdila i plebiscitarno potvrdila svoj budući osnovni kurs očuvanja principa nedjeljivosti, jedinstvenosti i suverenosti Bosne i Hercegovine na prostoru i u granicama u kojima je 1992. godine priznata kao nezavisna država članica Ujedinjenih nacija. Usvajanjem ovih odluka potvrđena je i konačno bošnjačko nacionalna zrelost kao politički, suverenog i kulturno posebnog naroda u državi koju je spreman dijeliti sa ostalim narodima. Ovakve odluke i zaključci donijeti u najtežim historijskim trenucima kada su bošnjacima gledali u bezdan civilizacijskog nestanka i biološkog istrebljenja, praktično i od svih napuštenih, potvrdili su njihovom zrelošću, hrabrošću i strajnošću i odlučnošću. Stojeći na ivici ponora, ovakvim hrabrim odlukama Bošnjaci su poručili da neće nestati ni oni, ni Bosna i Hercegovina. Šta više, oni su time objavili svoj povratak na europsku i svjetsku historijsku pozornicu. Dragi i uvaženi gosti, želim vam sreća 28. septembar, Dan Bošnjaka. Hvala vam. Hvala.
predsjednik Mekiću. U okviru večerašnjeg programa obilježavanja Dana Bošnjaka planirano je otvaranje izložbe slika sa likovne kolonije Sjenica 2019. godine. Od 15. do 22. augusta ove godine 11 umjetnika iz Sandžaka i zemalja regiona slikalo je djela inspirisana sjeničkim krajem i Sandžakom, a sve u cilju sjećanja na sjeničku konferenciju održanu 1917. godine. Na konferenciju u Sjenici, održanoj 13. i 14. augusta 1917. godine, donijeta je Sjenička rezolucija, dokument kojim je od tadašnjih vlasti zahtijevano rješenje pitanja statusa Bošnjaka i statusa Sandžaka. Značaj Sjeničke konferencije se ogleda i u tome što je na njoj prvi put u 20. vijeku jasno i nedvosmisleno izraženo raspoloženje našeg naroda u pitanju uređenja Sandžaka i Bošnjaka u tom periodu. Selektor ovogodišnje likovne akademije bio je magistar Medžid Fakić, koji bi sada pozvao da nam se obrati i proglasi izložbu otvorenom. Gospodine Fakić, izvolite. Assalamu alaikum i dobro večer. Izuzetno mi je zadovoljstvo i čast da nekoliko riječi kaže vezano za likovnu koloniju Sjenica. Drago mi je što je ideja i prijedlog predsjednika Ugljanina postala stvarnost i jedna prepoznatljiva likovna kolonija kako u našem kraju, tako i u regionu i šire. Ovo je treći saziv likovne kolonije Sjenica 2019. Učešće u ovoj koloniji uzelo 12 slikara iz naše zemlje i iz regiona. Kroz ovu koloniju je do sad prošlo blizu 40 slikara iz Bugarske, Bosne i Hercegovine, Crne Gore, Kosova, Srbije i ostavili jedan vrlo vrijedan umjetnički opus iza sebe, tako da danas mogu slobodno da se pohvalim da umjetnička kolonija Sjenica broji fundus blizu 60 umjetničkih djela, mogu reći izuzetno umjetničke vrijednosti. Ovo za tu vrijednost umjetničku svakako je ovaj ambijent i prostor i prelijepa Sjenica koja je nama umjetnicima pružila posebnu, da tako kažem, pažnju i možda je ovo dobra prilika da se zahvalim predstavnicima opštine Sjenica koji nas evo već treću godinu jako dobro i mogu reći slobodno kvalitetno prate u svim ovim programima. Sjenica više zna za ovu koloniju. Mi tokom boravka u Sjenici obavezno imamo jedan umjetnički performans u centralnom dijelu Sjenice kod Sevilja, gdje zajedno sa građanima se tog dana i družimo. I što mene posebno raduje i na što sam posebno ponosan, ti ljudi su veoma brzo prepoznali vrijednosti svega od toga što mi tu radimo. Ova kolonija je specifična po mnogo čemu. Bošnjačko nacionalno vijeće je odradilo ovaj posao na jedan pomalo specifičan način. Nije to rad klasičnih kolonija koje traju 7 dana i posle 7. dana bude izložba i to slike završava u neki depo i time se to završava. Ovdje je sasvim druga priča, drugi koncept. Slike koje nastaju u ovoj koloniji pravoslovno, odnosno slikari i slike imaju zadatak da obiđu skoro sve sandžačke gradove kako u severnom dijelu Sandžaka, tako i u južnom dijelu Sandžaka. Mogu vam reći da sa tih naših putovanja i izložbi nosim jako puno dobrih utisaka. Mnogo toga emotivno povodu iz dijela južnog Sandžaka. Tamo gde se bošnjačka kultura i riječ ne čuje na način kako bi trebalo.
Još jedna vrlo interesantna priča vezana za našu koloniju je to što ovaj fundus slika pripremamo, ako Bog da, za jedan ozbiljniji projekat, jer kako vrijeme pokazuje, sve ovo što se dešava u Bošnjačkom nacionalnom vijeću, ovaj prostor nam bude mali i ove slike će sigurno da budu početak za formiranje jedne nove ustanove koja će se zvati Muzej za savremenu bošnjačku umjetnost. Ova izložba večeras koja je tu, ja bih vas molio da malo pogledate pažljivije, vidjet ćete mnogo sandžačkih motiva i detalja. Drago mi je da je naš kolega iz Sarajeva došao večeras za ovu priliku. Njegove slike koje su unijeli mnogo simbolike, njegov rad na šindri, njegova slika koja se zove Otoš, ima mnogo simbolike za sve ono što nam se danas dešava na ovim prostorima. Hvala vam što ste tu. Izuzetno mi je drago i to što ova izložba se otvara baš u vrijeme za nas vrlo važnog datuma, za nas Bošnjake, tako da drago mi je da ove slike su upotpunile samo ambijent i naše slavi za vlada. Hvala vam još. Hvala puno gospodinu Fakiću, uvaženi gosti, hvala na izvojeno vremenu pažnje. Pozivam vas da vam se pridružite na zahtjevno organizovanom povodom današnjeg blagdana. Assalamu alaikum i želimo vam svako dobro.